Turgenjev je bio i strastveni lovac i iz te njegove strasti nastala zbirka novela Lovčevi zapisi koja oslikava život na ruskom selu i odnose vlastelina i seljaka neposredno prije ukidanja kmetstva. Zbog oštre kritike plemstva dobio je čak i kaznu zatvora i globe. Zbirka obiluje upravo slikarskim, impresivnim opisima prirode koji svojom subjektivnom, toplom liričnošću zvuče već posve modernistički. Pripovjedač je lovac koji luta selom i prirodom zapisujući svoja zapažanja. Iz šume i stepe. A kako je lijepa ista ta šuma u kasnu jesen kad doliječu šljuke. One se ne zadržavaju sred guštare, treba ih tražiti duž okrajaka. Nema vjetra, nema ni sunca, ni svjetla, ni sjene, ni pokreta, ni šušnja. Po mekom zraku razlio se jesenski miris, nalik na miris vina. Tanka maglica lebdi u daljini nad žutim poljima. Kroz ogoljelo mrko granje na drveću mirno se bjelasa nepomično nebo. Na lipama vise ovdje ondje posljednji zlatni listovi. Vlažna zemlja ugiba se pod nogama, visoko suho vlače trave stoji nepokretno. Duge niti blistaju na posuknuloj travi, mirno dišu grudi, ali se u dušu uvlači neobičan nemir. Ili ste krenuli na udaljeno lovište u stepu. 10 vrsta koturali ste se seoskim putem i napokon izbili na cestu. Pored beskrajnih povorki kirijaških kola, pored gostionica sa šištavim samovarom pod strehom, sa širom otvorenim dverima i zdencem, od jednog sela do drugoga, kroz nepregledna polja, duž zelenih konopljišta, vozite se dugo, dugo. Svrake preliječu svrbe na vrbu, seljanke s dugačkim grabljama u rukama idu polagano u polje, putnik u iznošenu pamučnom kaftanu suprotnjaču na leđima vuče se sustalim korakom. Teške vlasteoske kočije, u koje je upregnuto 6 velikih umornih konja, plove vam u susret. Kroz jedan prozor na kočijama viri rogalj jastuka, a na stražnjem sjedalu okrenut po strance i držeći se za konopac, sjedi na vreći lakaj u kabanici, uprskan blatom čak do obrva. Dolazite u okružni gradić s nakrivljenim drvenjarama, beskrajnim plotovima, s trgovačkim zidanim ogradama u kojima nitko ne stanuje, sa starim mostom preko duboke jame. Dalje, dalje. Sad počinje stepski kraj. Kad pogledaš s brda, divna li prizora. Zaobljeni niski brdeljci nižu se i šire kao valovi. Jaruge zarasle u grmljavi jugaju između njih. Šumarci su razbacani kao duguljasti otoci. Od sela do sela vode uski putovi. Crkve se bijele. Između vrhova šiblja ljeska se rječica na 4 mjesta pregrađena branama. Daleko u polju stoje u dugim redovima droplje, uzdignute glave. Ostarjeli vlasteoski dvorac pribio se sa svojim gospodarskim zgradama, voćnjakom i gumnom, uz mali ribnjak. Ali vi se vozite sve dalje i dalje. Humci su sve niži i niži, drveća gotovo više i nema. Evo napokon i nje, beskrajne, nepregledne stepe. Prijevod Vladimira Babića.